Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašega tjednika. Sud Europske unije 5. lipnja donio je konačnu odluku o inicijativi Minority Safepack. Sud je odbacio žalbu i ponovno potvrdio odluku Europske komisije da ne predloži zakonodavne akte na temelju ove europske građanske inicijative. Inicijativa je pozivala na zaštitu i promicanje kulture i jezika autohtonih nacionalnih manjina i jezičnih skupina u Europi. U ime inicijative zastupnik u Europskom parlamentu i predsjedatelj međuparlamentarne skupine za manjine u Europskom parlamentu Laurent Vince izjavio je: Građanski odbor FUEN i njegovi partneri prihvaćaju odluku suda, no smatraju da je Europska unija propustila osigurati pravednije i ravnopravnije društvo za sve svoje građane. Nažalost, to nas ne iznenađuje, signali iz njihova smjera bili su jasni. EU se i dalje ne želi suočiti s pitanjem zaštite manjina koje se nekima čini preosjetljivim. Kao posljedica toga, pripadnici nacionalnih manjina i jezičnih skupina osjećaju se sustavno isključenima iz svih aktivnosti EU-a vezanih uz raznolikost, jednakost i pravednost, uključujući i vladavinu prava. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Nije kraj godine, iako svečana školska opraštanja nagovještavaju stanku prije novog početka. U toj ljetnoj stanci koja donosi smirenje, manje obaveza, puno sunca i po mogućnosti mora, pune se baterije. To je vrijeme kad možemo zaustaviti strku svakodnevice, usmjeriti pogled prema unutra, razmisliti o proteklom razdoblju koje je iza nas. Uočiti sve lijepe strane života kojih nismo uvijek svjesni jer se suviše koncentriramo riješiti probleme i poteškoće koje nam se nađu na putu u toj kolotečini života. Uz pogled unatrag lakše možemo uvidjeti što nam je zaista važno, a čime možda pogrešno zaokupljamo svoje misli, što je vrijedno brige, a što ne. Više u tjednom komentaru Hrvatskog glasnika. Kud Ladislav Matušek iz Kukinja dobitnik je nagrade Pro Cultura Minoritatum Hungarije. U auli Hrvatske škole Miroslava Krleže svečanim je programom obilježena 25. obljetnica utemeljenja tog kukinskog kulturno-umjetničkog društva koje je nadaleko poznato među Hrvatima u Mađarskoj, ali i izvan mađarskih granica, osobito u Republici Hrvatskoj. Hrvatska samouprava Kačmara ove godine priredila je 14. bunjevački dan. Priredba i bal planirani su na otvorenom u parku u središtu naselja, ali zbog hladnog i kišovitog vremena održani su u Domu kulture. U organizaciji Hrvatske samouprave Birjana održan je 13. hrvatski dan, a u organizaciji Hrvatske samouprave Olasa i Njemačke samouprave Olasa održan je 5. narodnosti i gastrodan. U organizaciji pak Hrvatske samouprave Pečuha održan je 2. ovogodišnji pub kviz koji je privukao brojne natjecatelje. 8. Hrvatski državni tamburaški festival ove godine održan je u Gari. Priredba je to u organizaciji Hrvatske državne samouprave i Kulturnog centra bačkih Hrvata koja okuplja tamburaške sastave hrvatskih regija u Mađarskoj, a po mogućnosti i jedan sastav iz Vojvodine. Hrvatska izvorna skupina iz Budimpešte oduševila je nastupom u Skansenu u Etnografskom muzeju na Otvorenom u Sen Andriji, gdje je po 14. put organiziran festival baštine zajednica. Također Hrvatska izvorna skupina iz Budimpešte sudjelovala je uspješno i na 14. manifestaciji Najduži stol Hrvata i folklornoj smotri u Velikoj. Pišemo o suradnji i prijateljstvu dviju glazbenih škola, osnovne glazbene škole Pakrac i glazbene škole Čepreg iz Mađarske. Mladi Hrvati iz Mađarske bili su na hodočašću u Međugorju. Djelatnici i učenici osnovne škole Ksavera Šandora Đaskog iz Donje Zelene posjetili su prijatelje u Petrovom selu. Budući da osnovna škola Nikola Zrinski iz Kerestura već godinama njeguje prijateljske veze s osnovnom školom Retkovec iz Zagreba, keresturski učenici svake godine borave nekoliko dana u Zagrebu. U Kolnofu i Hrvatskom Židanu gostovao je kud Franko Panremeta iz Zagreba. U Kolnovskom domu kulture održan je zajednički nastup folklorne grupe Kolnof i gostiju iz Zagreba u organizaciji Hrvatske samouprave Kolnofa i Kolnovskog hrvatskog društva, dok su sljedećeg dana gosti iz Zagreba nastupili u Hrvatskom Židanu. Poštovani slušatelji,
Slijedite platforme Hrvatskog glasnika, pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas na naš društveni profil i web stranicu s napisima iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Pratite medijske platforme i društvene profile Hrvatskog glasnika, budemo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj, vašega tjednika Hrvatskog glasnika.